Zloglasni neprijateljski položaj danas je okružen spomen obilježjima. Danas smo došli tu sa našim braniteljima obnoviti ovu zastavu koja je malo s vremenom izblijedila, ali mi smo došli kazati da naša sjećanja nisu izblijedila. Naše sjećanje uspomene na ono što se dogodilo i na ono što su neki hrabri ljudi svojim životom nama danas omogućili. Za pristupiti osliku potrebne su alpinističke vještine. Hrvatska je zastava na ovom mjestu, kažu, bila još u vrijeme Drugog svjetskog rata, pa je izbrisana. Tako da je obnovljena opet kada je došla Hrvatska, znači 90. godine. Onda je opet uništena 91. u 11. mjesecu se tenkom na spum pregađali i cijeli su izbombali. Onda je obnovljena opet 93. godine i još jedna obnovljena 2008. Ovoga će puta biti i osvjetljena solarnim reflektorima, a njezino obnavljanje trebalo bi postati tradicija. Približava se Uskrs, najveći kršćanski blagdan.